Jeste li znali da je riječki lukobran izgrađen 1888. godine i to nakon čak 16 godina radova? U spomen na povijesne zasluge u razvoju grada nazvan je carici u čast Molo Marija Tereza. Projektirao ga je za ugarsku upravu mađarski arhitekt Antal Hajnal, dok je građevinske radove izvodila i jedna pariška tvrtka za izgradnju željeznica. Tijekom druge polovice 19. stoljeća u Rijeci su postojala čak 22 brodogradilišta. Jedrenjaci duge plovidbe pristajali su od Riječine do Kantride, a na prostoru slobodne luke izgrađene su tvornice papira, duhana, konopa, kože, tjestenine i jedara. Tijekom 20. stoljeća lukobran je produžen, mol za zatvaranje lukobrana podignut je 1908. a konačno proširenje lukobrana uslijedilo je 1934. godine. U razdoblju Drugog svjetskog rata na prostoru Riječke luke izveden je niz diverzantskih akcija, a najveća je šteta učinjena tijekom povlačenja njemačkih snaga u maju 1945. godine. Velika obnova lučkog akvatorija uslijedila je odmah po završetku rata i trajala je do 1961. A sa osobitim su ponosom obnovljene dizalice na lukobranu, jer su kao tehnički revolucionarno dostignuće mogle bitno unaprijediti status luke. Na prostoru lukobrana od 1904. godine veslački klubovi Kvarnero, Canottiero Fiumani i Liburnija grade spremišta za čamce, klubske prostorije, male bazene i terase. Najveći poduhvat izgradnji na lukobranu bilo je kupalište Kvarnero, izgrađeno 1913. godine u osvit Prvog svjetskog rata. Proglašeno je najboljim kupalištem u monarhiji. Prema projektima Antala Hajnala, glavnog inženjera Mađarskog kraljevskog ureda za izgradnju Riječke luke, nasipavanjem zapadne obale izgrađeno istarsko, bečko, budipeštansko i praško pristanište, te De Franceskijevi i Vizinov gat, na kojem je danas sačuvano 7 od nekadašnjih 20 skladišta, te su proglašena kulturnim dobrom. Postojeći lukobran glavnog lučkog bazena Riječani popularno zovu Molo Longo, zbog njegovih 1707 metara dužine, a danas je u funkciji putničkog terminala i obalne šetnice.